U ovotjednom izdanju emisije Vrijeme je za goste kod Snježane Delić gostuje Stipe Filipović, frizerski virtuoz iz Gruda, koji je svojim osebujnim stilom i vlastitim kolekcijama frizura osvojio svijet visoke mode. Kruna njegovog dosadašnjeg rada je ulazak u kuću slavnih frizera, nagrada koja mu je dodijeljena ovo ljeto u Parizu. O dosadašnjoj karijeri, nagradama, planiranim natjecanjima, ali i ovo sezonskim trendovima frizura govori nam ovaj četvrtak od 21 sat.